Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Drugo kolo Hrvatske nogometne lige donosi jedan dvoboj starih rivala iz HNL-a. U Splitu sastaje se Hajduk i Varteks. 52. međusobna utakmica i jedan i drugi klub u HNL-u su od samih njegovih početaka nikad nisu ispadali i zbog toga se susreću najmanje dva puta u tijekom sezone, nekad tri i četiri puta. I jedni i drugi odlično su krenuli u sezonu. Hajduk je pobjedio na svom stadionu Zadar minimalno 1-0, Varteks je opet u Varaždinu bio uspješan protiv Zagreba 2-1. Evo puni se i polako Poljudski stadion, istočna tribina polako se popunjava, pa sad teško mi reći koliko ima gledatelja, vjerujem da u ovom trenutku ima više od 5000, ljudi još dolaze, mnogi su iskoristili ovaj vrući dan za odlazak na razna mjesta, na otoke, na kupanje, u vikendice i sve što imaju okolo, tako da je Split danas osim tranzitnih putnika bio gotovo prazan i sada se polako vraćaju i navijači ovdje na utakmicu. Evo i sastava Hajduka, kako je najavljeno. Daniel Subašić na vratima, 6 Živković, 8 Linić, 9 Kalinić, 10 Ibričić, 15 Gabrić, 16 Bartolović, 17 Trinić, 19 Marijan Bulja, 22 Maloća i 26 Rubil. Na klupi za pričuve domaćina su još Tomić, Jurica Bulja, Toremuš, Skoko, Tičinović, Panđa, Bušić. U postavi to izgleda ovako, Subašić na vratima, u zadnjoj liniji Marijan Buljat, Maloća, Živković i Strinić. Rubil na desnoj strani, Gabić na lijevoj, Linić kao zadnji vezni, Ibričić kao prednji vezni i dvojac napadača Bartolović, Kalinić. S obzirom na probleme s ozljedama, ovo je najbolji sastav koji je mogao složiti domaći trener Goran Vučević. Za Varteks opet ista postava kao i utakmice protiv Zagreba, dakle Mađarić, Brezovec, Golik, Mujanović, Papa, Mumlek, Šimek, Smrekar, Prakić, Menjak i Lučić. Na klupica pričuve su još Dreven, Ivančić, Novinić, Frljužec, Balajić, Conjar i Vukman. Varaždince gledamo prvi put ove sezone, isti sastav praktički kao i prošle godine, kojeg predvodi iskusni Miljenko Mumlek u vezi. Danas Mađarić, dakle na vratima, zadnja četvorka, Šimek, Lučić, Prakić, Menjak, u sredini Papa, Golik, Brezovec i Mumlek, te napad Smrekar i Mujanović. Prednost njihova je što su već drugu sezonu praktički zajedno i Besek je stvorio jedan zaista čvrsti sastav. Evo, dok igrači ne izađu na Poljudski stadion, na njegov travnjak, predlažem kratki EPP iz našeg studija. Jedna mala bubamara koju sunce grije. Srećko vam nosi što dobitak krije. Gle njene točkice, prvu, drugu, treću. Igrajte i vi, jer nosi vam sreću. Zaigrajte i vi s malom bubamarom. Nek vas razveseli jednim lijepim darom. Hrvatska lutrija, više od igre. Kreće vožnja igre i sreće. Uključi se i ti. I jackpot od 6 milijuna i 300 tisuća kuna osvoji. Dio koji je uvijek uglavnom najviše popunjen na Poljudskom stadionu, mjesto gdje je Torcida, koja je i evo, ove večeri došla u zavidnom broju na utakmicu Hajduka. Ovo je dio gdje bi trebali biti Varteksovi navijači koji čini se imaju i nekog drugog posla nego dolaska na utakmicu. Treba se malo odmoriti, a možda i pokoji radovi u vinogradu. David Batinić će biti glavni sudac ove utakmice, pomoćnici Petrović i Šetka. U bijelim dresovima Hajduk kao domaćin, Varteks u ovim svojim rezervnim narančastim gostujućim dresovima. 52. utakmica, rekao sam, međusobna. Do sada Hajduk znatno uspješni, 33 pobjede, 9 neodlučenih i 9 poraza, dok s druge strane Varteks ponekad i zna iznenaditi ugodno na Poljudu. Evo, 31 stupanj Celzijus, još sada u 20 sati na večer, vlaga 31%, gledatelja negdje oko 7000. Kažem da su sada uvjeti za igranje znatno, znatno bolji. Pitanje je da je ovo bila recimo popodnevna utakmica, kako bi uopće igrači mogli stati na toj paklenskoj vrućini. Evo, pozdravili su se i kapetani sa splitske strane, to je Boris Živković, a sa varaždinske to je Miljenko Mumlek. Evo ih tu na sredini terena zajedno sa sucima, dva iskusna igrača, nekadašnji reprezentativci Hrvatske, ljudi koji su obilježili jedno razdoblje Hrvatske nogometne lige. Miljenko Mumlek je i četvrti strijelac u povijesti, ispred njega samo su tri koja su dala više golova, a to su Igor Cvitanović,
Joško Popović i Roger Špehar. Evo i počele su druge utakmice u 20 sati HNL-a, do sada jedan jedini pogodak u Maksimiru. Dinamo vodi protiv Intera 1-0, a na ostalim susretima za sada je 0-0. Sastaje se još Osijek Cibalija, Slaven Belupo Zadar, Šibenik Croatia Sesvete i Rijeka Zagreb. Pojačava se i struktura, odnosno infrastruktura HNL-a, tako da je sada gotovo svi prvoligaši imaju reflektore. Naročito je to odlično za ove ljetne mjesece kada su vrućine velike i kada je zaista teško igrati po ovom jakom suncu i nekako je ugodnije gledateljima i više ih je na stadionima na večer kad se to zaista može gledati. Prva lopta bit će za Varteks, za Varaždince koji već čekaju 7 godina na pobjedu, na poljudu. Pobjedili su zadnji puta i to sa visokih 5-1 točno prije 7 godina. Ali davno to bilo, sada su svi potpuno drugi igrači osim Milinka Mumleka. Strinić je tamo dao za Ibričića. Moram napomenuti da Goran Vučević, dakle, ima puno problema. Nedostaje mu 4 važne igrača vezne linije. To su Andrić, Skoko, Jertec i Rosso. Ako znamo da se već ranije oprostio Tudor, onda gotovo kompletna vezna linija na koju je računao Vučević za sada nije u pogonu. I zbog toga je Vučević drugačije morao posložiti tu momčad. Zadnji vezni danas je Linić. Na lijevoj strani Gabrić, na desnoj Rubila. Evo prve prilike i ovo je opasno uspio braniti Subaš. Još je tamo lopta na golini 1-0. 1-0 u prvom pravom napadu Varteksa. Iznenadili su Varaždinci i Splićane. Da vidimo od koje je strijelac. Matija Smrekar, sigurno najraniji pogodak ove sezone. Pogledamo još jednom kako je to na brzinu bilo odigrano. Potpuno su zaskočili Splićani, ovdje nije bilo zaleđa, jedan igrač je tamo splitski ostao. Mislim da je to bio Maloća, najprije Subašić uspio braniti, pa onda drugi pokušaj, spretno se lopta odbijala tamo, došla do Matije Smrekara i evo tog ranog vodstva za Varaždince. Vidjet ćemo sada odgovor Hajduka. Sigurno nisu očekivali takav za njih izuzetno loš, šokantni početak. Ali pred sobom još imaju 89 minuta. Dobro je to za utakmicu u svakom slučaju, jer sada će i Hajduk morati još u višu brzinu ubaciti. Inače, ovo je prvi pogodak koji su primili u službenim utakmicama. Do sada je vratar Subašić ostao nesavladan. Evo još jednom te situacije. Najprije se činilo da će Subašić to zaustaviti, onda se lopta nekako nespretno tamo odbila od Siniše Linića, došla ponovno do Smrekara i vodstvo Varaždinaca je bilo neminovno. Kapetan Boris Živković, to splitska obrana nije na najbolji način otvorila utakmicu. Evo i Danijela Subašić, jednog od pojačanja ove sezone, uz Ibričića, uz Buljata Jerteca. Hajduk ima velike ambicije. Živković, u napadu dvojac Bartolović i Kalinić. Evo Gorana Vučevića, trenera koji je preuzeo momčad iz Splita. Upečatljivi kao igrač Hajduka, ali sada je u trenerskoj karijeri. Već je bio 2 puta pomoćnik Gudelju i Luki Bonačiću za vrijeme njihovih trenerskih mandata, a sada je sam uz asistente Mišu Zlatka Vujevića, računicu Gavrića uz momčad. Ovdje malo problema s opremom za Varaždince, to je kapetan ili ipak Miljenko Mumlek ima problema sa lakšom ozljedom, tako da u ovim trenucima Varaždinci su sa
desetoricom igrača bez svog kapetana. Pokušava se tamo probiti Mujanović. Aut za Varteks. Još je Varteks bez Mumleka sada, naravno on bi bio vrlo važan u ovom napadu, distributer lopti. Evo, Hajduk je već uzeo to na brzinu i napred se traži Bartolović, odnosno Nikola Kalinić. Ovo je Marija Lučić, jedan dvojice stopera Varteksa uz Prahića. Varaždinci imaju dobru tu stopersku liniju. Živković, Maloča. Uljet na trenutak, pa opet lopta do zadnje splitske linije. Buljet. Dobar prolazak u sredinu, ali samo kratko. I evo, Varteks organizira opet novu kontru. Ima nekoliko brzih, izuzetno napadača i veznih igrača Varteks. I toga Sestovića mi trebaju čuvati. Evo sada Strinića. Ibričić, evo mu prilike možda iz udarac, Ibričić, ali samo do Daniela Mađarića. Još jednom možemo vidjeti taj pogodak. Najprije pucao Goran Bujanović, pa onda se lopta odbila do sretnog i spretnog strijelca Matija Smrekara, njegov drugi gol u prvenstvu. I sada je on vodeći na ljestvici strijelaca. Kalinić. Sada se bude Splićani. Pokušao je tamo Gabrić. Odnosno Rubil. I ovo da vidimo, Batinić pušta prednost, nema prekršaja, Kalinić je u sredini i sada odlično brani vratar Daniel Mađarić. Evo i prve prilike za Hajduk. Prošle godine 17 golova Kalinića, zbog toga je zaslužio i status reprezentativca. Ove godine još se nije iskazao, ali očekuje se od njega da dođe u pravu pucačku formu. Sada mu je prvu priliku odlično branio vratar Mađarić. Po lijevoj strani prodire Strinić, pa je tu Ibričić. Ivan Strinić. I visoko lopta i daleko odlazi od vratara Mađarića. Nova lopta bit će za Hajduk, koji polako preuzima konce igre u svoje ruke, ali gubi 1-0. Prva minuta i gol Smrekara. Evo odbijene lopte, opasno i pored gola. Pored gola, druga prilika Hajduka u samo dvije minute. Međutim, ovaj udarac Dragi Gabrića završio je pored gola. Zanimljiva utakmica u Poljudu. Evo početak, već prvih manje od 10 minuta. Govori da ćemo gledati utakmicu možda iz dosta golova i iz puno prilika. U ovim trenucima još uvijek bez Miljenka Mumleka, momčad Varteksa. Mislim da je riječ o nekom krvarinju, teško je bilo vidjeti, otišao u slačionicu, pa je neizvjesno hoće li kapetan Varteksa nastaviti tu utakmicu. Strinić. Očito će Strinić na ovom boku imati dosta ofenzivnog posla. Besek raspoređuje svoje igrače. Zaobilazno se vratio Ivan Strinić u momčad Hajduka, otišao je nakon juniorskog staža u Le Mans, pa u Dragovoljac i evo ga ponovno na Poljudu.
Šimek. I ovo može biti opet opasno, ide Mujanović. U sredini opet Smrekar, još jedan igrač je tu i sada Subašić, bježi mu lopta na trenutak i uspio je u drugom pokušaju to izbaciti ispred Brezovca. Evo još jednom nije izgledalo previše opasno, tek jedan igrač je Varaždinac u kazanom prostoru, sad je došao i drugi tu Brezovic. Činilo se da će Subašić pokupiti tu loptu, nekako je krivo procijenio njezin let i na kraju svega korner. I još jednom je lopta tamo stigla do igrača Varteksa koji su odlično započeli utakmicu ovdje na Poljudu. U ostalom vode i 1-0. 10 minuta točno igre, golom Smrekara. Varteks ima tu prednost. Gabrić, Strinić, Živković, Maloća, evo i Buljata. Gabrić, dobra lopta Gabrić, je u prazan prostor, bit će prejako, čini se, za Kalinića i da vidimo, tu je bilo i zaleđe. Sucu Batinića, ovo je već drugi susret. Odnosno prvi, oprostite, u HNL-u ove sezone. Živković. Malo će ispred Smekara. Mađarić. I evo sad se tek vratio Miljenko Mumlek koji traži dopuštenje za povratak u igru i Varteks je pregrmio ono vrijeme kad je pa skoro 5 minuta bio bez svog kapetana. Očito je ta mala ozljeda sanirana i Mumlek može nastaviti. Još jednom lopta sada dolazi do Smrekara. Smrekar, što će činiti? Na kraju nije uspio pronaći svog suigrača. Ovdje u zadnjoj obrani Hajduka ipak ima dosta rupa, dosta prostora kroz koje narančasti večeras prolaze. Lučić. Aut za Hajduk. Kalinić. Napada Bartolović, Šimek. Ulet Maloća. Sada Subašić preskače igru, to je lak plijen za stoperski tandem Varteksa u kojem su Vučić i Prahić. Za sada Bartolović ne uspijeva doći do lopte, sada opet Mađarić na drugu stranu. Sve više lopta u zraku, sve manje na zemlji. I sada zaleđe, podignuta zastavica na suprotnoj strani, iako je već krenuo tamo Kalinić. Mnogi ga vide kao kandidata za najboljeg strilca HNL-a, za sada još uvijek na nula pogodaka. Ima i zaleđa na drugoj strani, već je tamo trčao Goran Mujanović. Strinić. Linić. Gabrić. Ovdje na boku ima puno više mjesta, Buljat upošljava Daniela Mađarića.
Ibričić, Živković. Malo čapa Buljet, uspjeli su Splićani prenijeti loptu, ali što dalje sada s njom, to je pitanje, nema nekih rješenja ovdje i odmah Jug ube već tamo na drugoj strani uza Melnjak. Pokušava Bumlank na sredini. Rubil, Kalinić. Izbacuje Prahić. I ova Raždinac u novom pokušaju organiziranja kontre. Tamo je Papa. Brzo lopta mijenja vlasnike. Pokušava tamo i Gavri. Sada dosta se griješi u ovom razdoblju igre. Hajduk naravno sve nervozni jer ima taj rani zaostatak. Vartiksu se nigdje ne žuri. Evo nove lopte za Mujanovića. Međutim, Subašić. Mujanović i Brezovec. Mujanović i njegov kolega u napadu Smrekara, zaista su brzi i neugodni, a Mumlek ih zna nahraniti dobrim loptama. Uz Mumleka, Mađarić je najstariji igrač Barteksa, dugo već u klubu. Sa jednom epizodom u inozemstvu bi igrao i u, odnosno branio u Poljskoj i onda se vratio u Vartek Strinić. Prekršaj će to biti Pape. Živković do Marijana Buljeta. Senijad Ibričić mora se vratiti na svoju polovicu, tu je bio dvoboj opet s Papom kojem je zaradio prekršaj Strinić. Lučić na mjestu. I ovdje će biti prekršaj. I to pokazuju suci prekršaj u napadu, prekršaj Marijana Buljata. Buljat i Ertec došli su iz Dinama, u suprotnom smjeru otišao je Mirko Hrgović, ali niz bliza trtolasci ove dvojice igrača u Split nisu izazvali toliku polemiku kao dolazak Hrgovića u suprotnom smjeru. Sada nema zaleđa, opet, ili ipak da, sada je prvo pomoćni sudac pravilno pogledao kome ide lopta i procijenio da je bila riječ o zaleđu. U međuvremenu kreće novi napad Hajduka, ali to sve ide dosta sporo. Vartek se već vratio, postavio, pokušat će se ubaciti Drago Gabrić. Gabrić, dobro Gabrić, evo prilike i opet lopta u rukama Danijela Mađarića. Bartolović je izborio mjesto u prvom sastavu i stisnuo Bušića koji je na klupi večeras, dao je gol na Malti i baš zbog toga ga je Vučević postavio u sastav. Evo, ovo je bio njegov prvi opasan pokušaj, no iskusni Mađarić nije se dao iznenaditi. Šimek. Sve se to mahom u Varteksu igrači ponikli u Varteksu ovoj vrlo dobroj omladinskoj školi koji su eto zauzeli mjesto u prvom sastavu. Sada je tamo Linić pokušao dati loptu naprijed. Papa. Tražio je tamo Mujanovića. Ibričić. Rubil. Kome sada dati loptu, sve je tamo
pokriveno i nije bilo baš nekog rješenja, pa su to Varaždinci bez poteškoća otklonili, točnije Josip Brezovec. Linić, Živković, kombinira i tamo Buljat i Rubil. Ovo sada može biti opasno, prolazi Ibričić, velika prilika je i opet u ruke Mađarića. Prolaz tamo Gabrića, no Ibričića i Gabrića, no eto, to je na kraju završilo opet u rukama vrlo dobrog Varteksovog vratara. Hajduk pokušava napraviti neku kombinaciju, spustiti loptu na zemlju, igrati brzo. No, za sada Varaždinci otklanjaju toj opasnosti. Evo, 20 minuta je prošlo, Varteks i dalje vodi onim ranim pogotkom Smrekara. Brezovec na drugu vraticu! Kakva prilika za Varteks, no ipak je bilo zaleđe na kraju svega, no Varaždinci još jednom pokazuju kako su izuzetno opasni u ovakvim situacijama. Evo, vidjet ćemo. Ta ravnina u trenutku upućivanja centaršuta, no podignute, vidite, zastavica pomoćnog sudca. Evo, onako je uspio obraniti vratar Daniel Subašić. Vjerujem, ni on sam nije očekivao da će imati toliko posla večeras. Neće biti samo promatrač ove utakmice. Strinić. Gabrić. I na drugoj strani već Mumlek traži nekog od svojih napadača. Ipak vratio se tamo Maloča. Linić. Malo uz asistenciju sudca Vatinića. Lopta ipak dolazi tu na stranu. Do Gabrića. Praši šava tamo i Golik. Artolović. I to će biti udarac iz kuta. Na pravo mjesto je opet bio Šimek. Odlazi izvesti korner, se nije Dibučić, najskuplje pojačanje Hajduka ove sezone. Kaže da je ošteta više od 1 milijun eura, iako nigde nije točno obznanjen taj podatak. Opet i Mađarić morao izbaciti još jedan korner, neugodno izvodite u DC skuta. Ibričić, hoće li sada biti neke kombinacije? Ipak Ibričić neće ići na prvu vratnicu, nego ponovno još jednom bacio u sredinu. Ibričić prolazi lopta tu na trenutak. Nova prilika za Ibričića. Strinić. Rubil.